Prijedor je poznat po brojnim kulturnim manifestacijama, među kojima književni susreti na Kozari zauzimaju značajno mjesto. Prije 7 godina pokrenuta je izdavačka djelatnost ove prestižne manifestacije, koja je na ovaj način obogaćena novim sadržajima. Ustanovljene su 3 edicije književnih susreta, a urednik izdavačke djelatnosti, Mladen Kosadžak, pojašnjava detalje. Ustanovili smo 3 edicije. Jednu smo nazvali Ovjenčani i ona se odnosi na pisce koji su dobili nagradu na književnim susretima na Kozari. Dakle, kao laureati ili kao ovjenčani pisci. Druga edicija se zove Tragovi i ona je posvećena svim onima koji su dolazili na Kozaru i ima tu jako vrijednih i dobrih pisaca i zanimljivih likova iz naše kulturne istorije koji nisu nikada dobili neku nagradu, pa i mi želimo pomenuti, da kažemo, eto, to je trag njihov je bio u ovom gradu. I treća edicija su svjedočenja koja je zamišljena kao priča o svim onim ljudima koji su dali iz Prijedora, iz Krajine ili nije važno dakle su, a čiji je život i djelo vezano za Prijedor i za kulturno nasljeđe naše. U prvoj ediciji književnih susreta na Kozari obuhvaćeni su pisci Matija Bećković, Stevan Rajičković, Dragan Kulundžija, Milovan Danojlić, Miroslav Tešić, Ljubivoje Rašumović, Ljubomir Simović, Dragoslav Mihajlović, Blaže Koneski, Vasko Popa i Dušan Kovačević. 12 naslova je objavljeno i to su sve vrhunski pisci i tragali smo za priređivačima da budu stručni. Svi koji su radili pojedina izdanja se i bave savremenom srpskom poezijom. Izdanja su veoma dobro prihvaćena. Naprimjer, Ljubomir Simović je promociju, jednu od promocija svoje knjige imao u Akademiji nauka i umjetnosti u Beogradu i bukvalno je molio da mu doštampamo 20-30 primjeraka jer želi da pokloni prijateljima, akademicima koji su bili veoma zadovoljni izborom, priređivanjem i tako dalje. Grad Prijedor je jedna od rijetkih lokalnih zajednica koja se bavi izdavačkom djelatnošću i mi smo ponosni na tu činjenicu, kaže Aleksandar Milješić, načelnik Odjeljenja za kulturu, međunarodnu saradnju sporta i nevladine organizacije. Mnoga velika imena iz književnog svijeta, poput Matije Bećkovića, Ljubomira Ršumovića, pa i Dušana Kovačevića, koji je i sam pisao u okviru edicije Ovjenčani, su odali veliko priznanje za ovu ediciju i pomažu nam svakodnevno da istu dopunjavamo i promovišemo. To je veoma značajno za grad Prijedor i cilj ove izdavačke djelatnosti jeste da ostavimo budućim naraštajima i generacijama veliko kulturno nasljeđe i da dokumentujemo da je naš grad Prijedor, grad kulture i grad umjetnosti. U okviru edicije svjedočenja književnih susreta na Kozari planirano je da se uradi monografija o velikom prijedorskom vajaru Sretenu Stojanoviću. Ako sve bude išlo kako je zamišljeno, monografija će biti promovisana na idućim književnim susretima.